Blagdan Svetog Ive hodočašće u Podmilačju okupilo oko 100.000 vjernika iz naše te drugih evropskih zemalja. Svetu misu za bolesnike predvodio je uzoriti kardinal Vrbosanske nadbiskupije Vinko Puljić. Desetine tisuća vjernika iz naše te evropskih zemalja hodočastilo je u Podmilačje 23. i 24. lipnja na blagdan Svetog Ive. Tradicionalno, na ovo zavjetno mjesto mnogi su stigli pješačeći više stotina kilometara. U 2 dana koliko se slavi blagdan Svetog Ive, u Podmilačje je došlo oko 100.000 hodočasnika. Svetu misu za bolesnike predvodio je uzoriti kardinal Vinko Puljić, koji je blagoslovio i nova crkvena zvona. Uzoriti kardinal Vinko Puljić pozvao je vjernike na praštanje. Zanimljiv je Bog u svojoj svemoći, da on s čovjekom računa. Prvo je računao od samog stvaranja, kad je stvorio muško i žensko. Dao im je posebnu milost da budu suradnici s Bogom u prihvaćanju i rađanju života. To je ta roditeljska vlast i milost. A onda kroz svu povijest Bog je s čovjekom komunicirao, surađivao. Kad je odlučio da upravo sam postane čovjekom i riječ tijelom postala, tada je odlučio pozvati jednoga koga ćemo mi zvati pretečom, koji će prije Krista doći i navijestiti Krista i pokazati Krista. Tu ulogu Ivana Krstitelja na svoj način svatko od nas ima ulogu svjedočiti Krista, pokazati Krista, odražavati Krista u svome kršćanskom životu. Svatko u svojoj mjeri, na svom mjestu, na svoj način. Kršćanska je to zadaća. I sada probajmo upravo se u to uživjeti. Svatko je od nas, dakle, pozvan da svjedoči za Krista, da pokaže na Krista svojim životom, svojom riječju, svojim primjerom. Na poseban način je to roditelj, tu ulogu Ivana Krstitelja. Posebno roditelj ima, jer on je prvi pozvan da prenese vjeru svome djetetu. Većina roditelja su rasli i odgajani u komunističko vrijeme. Premalo je vjerskog znanja. Ali ne mora se puno znati da se svjedoči za Boga. Svatko od nas nosi Božje zapovjedi utkane u našu narav, u našu savjest. I svi mi možemo svojim životom svjedočiti. A najveći vjernauk je kad se srcem prenese. Tvoja molitva je tvoja propovijed. To je česti život, kako reče župnik u uvodnoj riječi, svima nam danas treba više čestitosti i poštenja. To je veća propovijed od svih propovjedi koje će možda čuti tvoje dijete. I kad umreš, to će pamtiti. Svi mi imamo, živeći jedni s drugima, ulogu Ivana Krstitelja. Pokazati da smo Kristovi, dokazati našu nadu i vjeru u uskrsnog Krista. Zato dok ga danas častimo, dok ga danas molimo, želimo upravo ponijeti to Ivanovo svjedočanstvo, to Ivanovo proroštvo, to njegovu ulogu preteče, ponijeti u svoj život. Ali, ako nemam što ću pokazati, zato moram Boga u svom srcu nositi. Zato je sigurno ovo mjesto u Podmilačju,
u ovom svetištu, drago mjesto gdje ljudi upravo Boga traže. Traže utjehu, tražu oslonac, tražu obnovu nade da bi se odavde vratio ojačanu vjeru. To znači susresti Krista. To je uloga Ivana Krstitelja. Pokazati Krista. I mi želimo to Krista ponijeti u svoj svakdanji život. Nema gorega otrova kao što je grijeh. I zato je divno da naš narod u ovim svetištima upravo prvo što uradi kao zavjet ispovedice. Ako može. Jer drugo je koji ima zapreku za ispovijed. I to moramo znati. Ali onaj ko može, taj će pokušati stvoriti jedno raspoloženje duhovno. Skrušit se, odreći se grijeha, priznat se pred Bogom kakav jesu i doživjeti oproštenje. Oproštenje grijeha. Kako bi izliječili ono srce što zovemo dušu svoju, savjest svoju, da bi mogli dobiti mir u duši. A čim je duša pomirena s Bogom, odmah je u tijelu jača. Isus nas uči. Isus nas uči jednoj snazi, to je praštanje. Praštanje i pomirenje. Nažalost, taj otrov mržnje zna se uvući i u krvnu vezu, da se najbliži zatruju mržnjom. Ne može to čovjek svojom ljudskom snagom. Praštati može se samo milošću Božjom. Zato susresti Krista, to znači susresti Božju ljubav. I prepoznati da je svatko od nas voljeno biće. Božje biće, vrijedno biće. Toliko vrijedno da je Isus na križu umro za njega. Ja bi volio sada, kad bi mogao, zaviriti u duše vaše. Ali mjesto mene učinite to vi. Zaviri u svoje srce. Da li vjeruješ da tebe toliko Bog voli da je njegov sin umro za tebe? Mi vjerujemo Isusa Krista, ali u to još nismo povjerovali da smo toliko voljena bića. Mi ne smijemo zaboraviti da smo i griješnici, ali nikad se na tome ne smijemo zaustaviti. Mi, iako smo griješnici, baš zato je Isus došao da nas nađe, da za nas umre, da svojim uskrsnućem nadu donese. I susresti Krista, to znači otkriti tu nadu koja izvire iz toga tajstva da smo voljena bića. Čovjek koji to otkrije sigurnost života. Otkrije nešto na što se može osloniti. Zato vas danas, sve koji nosite te rane, bilo koje vrste, pozivam. Povjerujte u tu Božju ljubav. To svoje griješno srce darujte mu. Ponesite u svom srcu ne grijeh, ne mržnju, nego Božje praštanje, Božju ljubav. Praštanje u ispovjedi koji ti je oprostio grijehe. Reci mu od srca hvala. Ali ponesi i to svijest da je Bogu stalo do tebe. Da mu je stalo do tvog spasenja. Da mu je stalo do tvog dostojanstva. Da mu je stalo do tvoje vječne sreće. Povjeruj u to. S tom nadom se vrati kući. Ponesi tog Isusa u svom srcu.